arhitektura. Umjetnost, funkcionalnost, kreativnost. Sloboda. Ona povezuje ljude u prostoru i okolišu u kojem se osjećaju sigurno i ugodno, a koji istovremeno udovoljava njihovim potrebama, željama i ambicijama. Oslobađa ih u svoja četiri zida. Vjerujem da tajna uspješnog arhitekta ne leži isključivo u sposobnosti i znanju, već shvaćanju ambijenta, mogućnosti i potencijala koje prostor nudi, njihovom usmjeravanju, u spoj savršenih okolnosti koje pristaju klijentu. Ipak, trendom današnjice, udobnost se zamjenjuje hladnim masivnim zidovima, obezličenim linijama i sivim ispravnim tonovima. Standard toliko slobodne arhitekture postale su crno-bijele kutije. Naša zadaća je teška. U svijetu gdje je sve već viđeno, težimo predstaviti nešto uzbudljivo. Udahnuti nov život bez karakternim ulicama i svakodnevnim prostorima. I vjerujte, imamo puno toga za pokazati. Moja arhitektura svoje suvremenog izgleda i tradicionalnih materijala, tvoreći tako bezvremenski balans dizajna i vremena. Gradeći takvu ideju arhitekture, u čijem su središtu čovjek i toplina, predstavljamo energetski učinkovit, estetski privlačan i prostorno funkcionalan dom. Funkcionalnost se dokazuje u raspodjeli prostora. Ujedno garaža i glavni ulaz, koji se nalaze na sjevernoj strani, imaju pristup prostranom predsoblju s velikom količinom spremišnog prostora. Prolaskom kroz hodnik s čije lijeve strane kupaonica, prilazi se južnoj strani kuće, čiji je svjetlosti potencijal maksimalno iskorišten otvorom duž cijelog pročelja. U ovoj prostoriji odvajaju se prostori kuhinje, blagovaonice i dnevnog boravka, s izlazom na vanjsku terasu do koje je moguće doći i vanjskim putevima. Uspinjanjem uz jednako svjetlo stubište, prilazimo prvoj etaži, koja sadrži zajednički prostor za druženje orijentiran i osvjetljen sa sjevera, ured i zajedničku kupaonicu. Postoje dvije prostrane spavaonice, od kojih svaka ima izlaz na balkon, a glavna vlastitu garderobu i prostor za odmor. Eksterijer nastavlja priču kvalitetnih i tradicionalnih materijala. Koristi se kamen, drvo i beton. Pojedinačno surovi zajedno daju toplinu i nadopunjuju međusobne praznine. Svojim oblikom, položajem i samostalnošću pružaju dinamiku, boju i živost, koje se usklađeno ponavljaju i povezuju. Najbolje predstavljanje projekta omogućavaju nam mnogobrojni programi. Ideja je potekla od jedinstvenog i stvarnog prostora parcele u podstrani, u središtu šumskog pejzaža. Područje smo istražili korištenjem drona. Ta je parcela, kao i u realnom procesu projektiranja objekta, bila sam početak čitavog toka ideja. Ideja se sa papira i skica prvo prenosi u AutoCAD, prema čijim se nacrtima stvara realna slika građevine u ArchiCAD-u. Koristeći se prednostima moderne i inovativne tehnologije, projekt postaje pobliža stvarnost i njegove se kvalitete sada mogu vidjeti. Ipak, uistinu vjerodostojan prikaz postiže se u Lumionu, inovativnom programu kojim usavršavamo detalje i postižemo virtualnu sliku priložene ideje. Kućom se moguće i prošetati, pomoću VR stvarnosti, potpuno novom tehnologijom koja daje drugačiji doživljaj u odnosu na sve druge, kreirajući tako stvaran doživljaj volumena prostora i iskorištavajući pun potencijal onoga što ovaj dom nudi. Naposljetku, koristimo se i 3D printerom kako bi u prostoru predočili istinsku i sada opipljivu arhitekturu. Ova kuća nije tek jedan projekt, već simbol arhitekture u koju vjerujem i koju želim postići. Simbol moje arhitekture koju ću graditi i razvijati. Najava na ono što dolazi, a samo je u mojim rukama. Moja arhitektura, vaša budućnost.